i to redom u ove četiri. Kapitalno i vrijedno djelo Velika povijest dubrovačke glazbe predstavljeno je u Palači Sponza, a mnogobrojna publika je uz riječi o knjizi uživala i u glazbenom predstavljanju knjige autora Miha Demovića. Zahvaljujući Dubrovniku, Hrvatska danas ima kontinuitet glazbenih stilova od monodije pa do moderne, a da to što drugi hrvatski gradovi nemaju. U Dubrovniku je početak simfonijskog muziciranja i to u Dubrovačkoj katedrali prije Zagreba otprilike 100 godina. Dijelo stavlja glazbu u kontekst društvenih i političkih povijesnih događaja u Dubrovniku, krenuši od 1000. pa sve do 1944. godine. Iako smo općenito svjesni te činjenice, mora se priznati da do 1969. godine, od kada je Demović počeo objavljivati svoje radove, dubrovačka glazbena baština je relativno malo proučavana. A Miho Demović je gotovo cijeli svoj život u svećeničko zvanje posvetio upravo tome i svojim istraživanjima i saznanjima pretočenima u ove četiri velebne knjige neizmjerno bogatio dubrovačku i hrvatsku kulturu. Velika povijest dubrovačke glazbe vrijedno je djelo napisano u četiri knjige, prvom izdanju koje je obuhvatilo cjelokupan razvoj glazbe u Dubrovniku kroz 10 stoljeća.